Kad to bih znala bar, to mora biti prekrasno, za ljude divna stvar. Osmijeh na svakom licu, a taj osmijeh je za nju. Al mene nitko više i ne gleda sad tu. Ma što je to u stvari beba? O što je to beba? To moram doznat ja. Zbog čeg su tako sretni? Tko to